Pozdrav svima i dobrodošli na video. Vidite danas ljudi, eto tu je nova, mislim, pjesma, nemam pojma, brate, glup sam, nebitno. I ovdje opet sam mogu smijati jedan, to je vrijeme za novo kola, ako me razumijete, tako da ako niste stavite like i subscribe. I vidite što ne snimam više na YouTube, pošto brate, imam obaveze, sve to je trening. Mi smo otvorili svoj kanal, pošto sam ja maloljetna osoba, tako da i na drugom sam kanalu mog djeda Hasana Frijanovića, na kanalu sam, tako da ne bi dugo sada sve, tako niste ostavite like i subscribe, to je to, krećemo, brate. Na svirku, možda, ne znam, idemo. Jesi? Ja.